baš se nalaj ula, drugi kaš. Čem di ako ovdje trut, znači? On gađa tamo oni. A šta kaže da su gluve? Što? Od detonacije. Kako znate da su gluve? Znamo zato što ih dozivamo cijelo vrijeme maci i kad ih tjeramo, kad nam uđu smetaju najveće. Ništa, nikakve reakcije nema. Ništa. Ajde još jednom, Boga. Sučni dole pored njih pa i... Ništa. Ne vidiš ništa. Nema više. U dve trijuća tamo izdivnje tvoje kuće mora biti svoj stan. Uđem to jedna ljuda. Продолжение следует...